svjetsko danas. Godina umirala od gladi, od bolesti, od prljavštine, od hladnoće i od tuge. To nisu bila napuštena djeca, to nisu bile izbjeglice, to su bila djeca koja su zajedno sa svojim roditeljima, svojim susjedima odvedena u logore diljem NDH i logore Trećega rajha. To su bila djeca koja su nasilno razdvojena od svojih roditelja, od svoje braće i sestara. Djeca oko koje su se borile dvije sile. Jedna je bila sila dobra na čelu sa Dijanom Budisavljević, i ovdje Anton Dubovićem, a na drugoj strani mnogo moćnije sila zla, ustaške vlasti, ustaške države i organizacija koje su navodno brinule o njima, uključujući i upravitelja logora kakav je bio Anton Najže. Dakle, jednostavno je danas podučavati djecu da zlo nije ni hrvatstvo, ni srpstvo, niti nešto treće što imenuje nacionalnost. Jer ni jedno, ni drugo, ni treće samo po sebi nisu zlo.